Zahvalit ću se ministru što je odvojio vrijeme i nakon izlaganja ministra, s obzirom na njegovo vrijeme, zahvalit ćemo mu se, mi ćemo takav dogovor koliko bilo kako ima pitanja, sva pitanja registrirati, poslati i imati osvajanje koje je za. Idemo na točku 1. Odživanje zapisnika sa 12. sjednice skupštine kada je kao 11. srpnja. Pogotovo vremenom kada je krenuta i kada je krenula pandemija, a koja se onda svakako odrazila prije svega, osim na zdravlje građana, na stanje gospodarstva. Drago mi je da sam danas ovdje s vama i zapravo da vam se uspravo obratim prije svega u kontekstu prelog stanja ministarstvo nisu trebali govor, pa ću se referirati tek na ove neke najznačajnije momente koji su obilježili protekle godine nešto tamo, već obilježili protekle ministarstvo. Dakle, kako ste prvo čitav istu temu u kojoj naglašavati, odnosno raspravljati Hrvatske protekle godine, to što je bilo turbulentno razdoblje ove krize, odnosno pandemije koja je donijela nevjerojatnu ekonomsku žrtvu. Vidio vlade kod konačnih proizvoda u Hrvatskoj preko 8%, što je 7% značilo, odnosno moglo je značiti značajno slabiti hrvatsko gospodarstvo. Tih zbojila samo dvije stvari koje su jako važne, a tiču se ne samo graditeljstva, nego se tiču sveukupnog gospodarstva. Naime, to je utjecaj klauzule o nepromjenjivosti cijena, koja je prije dozvoljavala 10%, a sada se po uzancama spušta na 3%, što je utvrđeno da je trenutno nekakva i dobit u graditeljstvu. Isto tako imamo i zadržavanje ugovorene cijene, koja će pripomoći kod likvidnosti građevinskih i ostalih tvrtki. Naime, prijašnje uzance su dozvoljavale naručiteljima da pored bankarske garancije zadrže dobar dio za garantni rok. Sigurno je će na temeljem uzanci koje su donesene u petak, to sam čuo sada na samoj skupštini, nisam upoznan s njihovim sadržajem, vjerojatno doći do dodatnog raščišćavanja eventualnih nejasnoća koje su postojale na relaciji građevinari, odnosno izvođači radova, što upravo je inicijativa Hrvatske gospodarske komore u tom smjeru išla zapravo.